Dragi prijatelji, koliko se vas noćas probudilo zbog potrebe za mokrenjem? Jednom, dvaput, možda i više puta. Ako se prepoznajete u ovome, niste sami. Više od 70% ljudi starijih od 60 godina suočava se s ovim problemom svake noći. Ali danas ću vam otkriti nešto što može potpuno promijeniti vaše noći i vaš san. Ako još niste pretplaćeni na naš kanal, molim vas, pritisnite to crveno dugme pretplate i zvonce, jer svaki dan dijelimo vrijedne savjete koji mogu promijeniti vaš život na bolje. Vaše zdravlje je naša misija. Znate li da postoji prirodno rješenje koje je tisućama ljudi pomoglo da konačno spavaju mirno cijelu noć? Ne radi se o lijekovima, ne radi se o skupim tretmanima. Riječ je o nečemu što vjerojatno već imate u svojoj kuhinji, a možda niste ni znali koliko je moćno. Noćno mokrenje nije samo neugodnost, to je signal našeg tijela da nešto nije u redu. Možda je vaš mjehur oslabio tijekom godina, možda se vaša prostata povećala ili je možda riječ o hormonskim promjenama. Ali bez obzira na uzrok postoji nada, postoji rješenje koje je prirodno, sigurno i nevjerojatno učinkovito. Prije nego što vam otkrijem ovu čudesnu namirnicu, želim da razumijete zašto se ovo događa. Kako starimo, naši mišići prirodno slabe. To uključuje i mišiće oko mjehura koji kontroliraju kada ćemo mokriti. Također, naše tijelo proizvodi manje hormona koji pomaže bubrezima da zadržavaju vodu noću. Rezultat? Češća potreba za mokrenjem upravo kada želimo spavati. Ali evo dobre vijesti. Postoji jedna stara, tradicionalna namirnica koja može značajno pomoći. Govorimo o bundevi. Da, obična bundeva koju naše bake koriste za juhe i kolače krije u sebi nevjerojatnu moć za naše urinarno zdravlje. Bundeva sadrži posebne spojeve koji jačaju mišiće mjehura i pomažu kontrolirati potrebu za mokrenjem. Njezine sjemenke su posebno bogate cinkom, mineralom koji je ključan za zdravlje prostate kod muškaraca i hormonsku ravnotežu kod žena. Ali to nije sve. Bundeva također sadrži prirodne antioksidanse koji smanjuju upalu u urinarnom sustavu. Najbolji način da iskoristite moć bundeve je kroz čaj od bundevinih sjemenki. Evo kako ga pripremite. Uzmite jednu žlicu svježih ili suhih bundevinih sjemenki. Stavite ih u šalicu i prelijte vrućom vodom. Ostavite da se namače 10 minuta. Procijedite i pijte ovaj čaj 2 sata prije spavanja svaki dan. Možda se pitate zašto baš 2 sata prije spavanja. To je dovoljno vremena da aktivni sastojci bundeve počnu djelovati na vaš mjehur i urinarni sustav, ali ne toliko kasno da će sam čaj izazvati potrebu za mokrenjem. Ovo je stara mudrost koju su naše bake znale, a moderna znanost je potvrdila. Ali bundeva nije jedino rješenje. Postoji još jedna moćna namirnica koja može potpuno promijeniti vašu noćnu rutinu. Govorim o crnom ribizu. Ovaj mali plod krije nevjerojatnu snagu za naše urinarno zdravlje. Crni ribiz sadrži prirodne spojeve koji jačaju stjenke mjehura i pomažu mu bolje zadržavati mokraću. Najlakši način da unesete crni ribiz u svoju prehranu je kroz sok. Ali ne bilo koji sok. Trebate prirodni, nezaslađeni sok od crnog ribiza. Pijte jednu malu čašicu ovog soka ujutro na prazan želudac. Ovo će vašem tijelu dati potrebne hranjive tvari da počne obnavljati i jačati urinarni sustav. Znam da se možda pitate hoće li ovo stvarno djelovati za vas. Želim da znate da su tisuće ljudi već iskusile čuda ovih prirodnih rješenja. Jedna gospođa iz Zagreba napisala mi je da se nakon samo tjedan dana korištenja čaja od bundevinih sjemenki počela buditi samo jednom noću umjesto 4 puta kao prije. Jedan gospodin iz Splita podijelio je da je crni ribiz potpuno promijenio njegovu kvalitetu sna. Ali tu ne staje. Postoji još jedan prirodni saveznik u borbi protiv noćnog mokrenja – peršin.
Ova obična biljka koju koristimo za začinjavanje hrane je zapravo moćan prirodni diuretik koji pomaže bubrezima da rade učinkovitije tijekom dana, što znači manje posla noću. Napravite čaj od peršina tako što ćete jednu žlicu svježeg ili pola žlice suhog peršina zaliti vrućom vodom i ostaviti da se namače 5 minuta. Pijte ovaj čaj ujutro i u podne, ali nikako navečer. Peršin će pomoći vašem tijelu da se riješi viška tekućine tijekom dana, tako da noću vaši bubrezi mogu odmarati. Sada želim podijeliti s vama nešto što je možda još važnije od same hrane. Vaša večernja rutina. Način kako provodite zadnja 2 sata prije spavanja može značajno utjecati na to hoćete li se buditi noću. Prestanite piti bilo kakve tekućine 2 sata prije spavanja. Znam da je ovo teško, posebno ako imate naviku piti čaj ili vodu navečer, ali ovo je ključno. Umjesto toga, fokusirajte se na opuštanje. Napravite toplu kupku s dodatkom soli za kupanje. Topla voda će pomoći vašem tijelu da se opusti, a također će potaknuti cirkulaciju što može pomoći smanjiti zadržavanje tekućine u nogama koje se noću vraća u krvotok i završava u mjehuru. Znate li što je još važno? Vaš položaj tijekom spavanja. Ako spavate na leđima s podignutim nogama, pomoći ćete svom tijelu da bolje cirkulira tekućine. Stavite jastuk ispod nogu tako da budu malo podignute. Ovo jednostavno rješenje može značajno smanjiti količinu tekućine koja se nakuplja i kasnije završava u mjehuru, ali tu ne prestaje. Vaša prehrana tijekom dana također igra ogromnu ulogu. Izbjegavajte kofein nakon 2 sata poslije podne. Kofein je prirodni diuretik, što znači da potiče proizvodnju mokraće. Čak i ako popijete kavu ujutro, kofein može ostati u vašem sustavu do 12 sati. Umjesto kave ili crnog čaja poslije podne, prebacite se na biljne čajeve. Kamilica je izvrsna za opuštanje i pripremu tijela za san. Lavanda također ima umirujuća svojstva, ali pazite s količinom. Čak i biljni čajevi su tekućina, pa ih konzumirajte umjereno navečer. Postoji još jedan prirodni dodatak koji može čuda učiniti za vaš mjehur. Sjemenke tikve. Ove male, zelene sjemenke su prave riznice hranjivih tvari za urinarno zdravlje. Sadrže visoke razine cinka, magnezija i zdravih masti koje su ključne za održavanje zdravlja, prostate i mjehura. Jedite šaku sjemenki tikve svaki dan kao užinu. Možete ih jesti sirove ili lagano pržene. Ako vam se ne sviđa okus, možete ih dodati u jogurt, salatu ili smoothie. Važno je da budu neslane, jer sol može pogoršati zadržavanje tekućine. Želim da razumijete i emocionalni aspekt ovog problema. Znam koliko je frustrirajuće buditi se noću, koliko utječe na vašu energiju sljedećeg dana. Znam da se možda osjećate posramljeno ili zabrinuto, ali molim vas, ne osjećajte se tako. Ovo je prirodan dio starenja s kojim se suočavaju milijuni ljudi diljem svijeta. Ono što je važno je da ne odustajete. Ne prihvaćajte ovo kao nešto s čim morate živjeti. Vaše tijelo ima nevjerojatnu sposobnost obnavljanja i iscijeljenja bez obzira na godine. S pravim pristupom i prirodnim rješenjima možete vratiti kontrolu nad svojim snom i svojim životom. Jedna od najvažnijih stvari koju možete učiniti je vježbanje mišića zdjelice. Ovi mišići podržavaju vaš mjehur i pomažu kontrolirati mokrenje. Jednostavna vježba koju možete raditi bilo gdje je stezanje ovih mišića kao da pokušavate zaustaviti mokrenje usred procesa. Držite 5 sekundi, zatim opustite. Ponovite 10 puta, 3 puta dnevno. Ova vježba možda neće dati rezultate preko noći, ali ako budete ustrajni, za nekoliko tjedana primijetit ćete značajno poboljšanje. Ključ je u redovitosti. Radite ove vježbe svaki dan, bez izuzetka. Postoji još jedna stvar koju želim da znate. Vaša mentalna priprema za spavanje također igra ulogu. Ako idete u krevet zabrinuti hoćete li se buditi noću, vjerojatno hoćete. Umjesto toga fokusirajte se na pozitivne misli. Vizualizirajte kako spavate mirno cijelu noć.
Ova mentalna priprema može biti moćnija nego što mislite. Stres također može pogoršati probleme s mokrenjem. Kada smo pod stresom, naše tijelo proizvodi hormone koji mogu utjecati na rad mjehura. Pronađite načine da se opustite prije spavanja. To može biti čitanje, meditacija, slušanje umirujuće glazbe ili jednostavno duboko disanje. Još jedan prirodni saveznik u ovoj borbi je vitamin D. Mnogi stariji ljudi imaju nedostatak ovog važnog vitamina, što može utjecati na mišićnu snagu, uključujući mišiće mjehura. Provodite vrijeme na suncu svaki dan, makar 10 do 15 minuta. Ako to nije moguće, razmislite o dodacima vitamina D, ali se prvo posavjetujte s liječnikom. Želim podijeliti s vama i važnost magnezija. Ovaj mineral pomaže opuštanju mišića i može značajno poboljšati kvalitetu sna. Prirodni izvori magnezija uključuju tamno lisnato povrće, orašaste plodove, sjemenke i tamnu čokoladu. Također možete uzimati dodatak magnezija prije spavanja, ali o svim ovim detaljnim strategijama i prirodnim rješenjima više govorim u svom besplatnom programu 8 dana do boljeg zdravlja, gdje dobivate korak po korak vodič za poboljšanje vašeg općeg zdravlja. Program možete pronaći na prvom linku u opisu ovog videa. Sada želim porazgovarati o prehrani koja može pomoći. Izbjegavajte začinjenu i slanu hranu navečer. Ove namirnice mogu nadražiti mjehur i povećati potrebu za mokrenjem. Umjesto toga, fokusirajte se na blagu, prirodnu hranu. Banane su izvrsne za večernju užinu jer sadrže kalij koji pomaže regulirati razinu tekućine u tijelu. Također sadrže magnezij koji pomaže opuštanju. Ali jedite ih umjereno jer sadrže prirodni šećer koji može dati energiju kada je trebate najmanje. Ovaj problem često može biti povezan i s upalom u tijelu. Prirodni protuupalni sastojci mogu značajno pomoći. Kurkuma je jedan od najmoćnijih prirodnih protuupalnih sredstava. Dodajte pola žličice kurkume u čašu toplog mlijeka i popijte sat vremena prije spavanja. Ovo će pomoći smanjiti upalu u urinarnom sustavu i poboljšati san. Još jedna važna stvar je temperatura vaše spavaće sobe. Prehladno ili prevruće okruženje može utjecati na kvalitetu sna i povećati potrebu za mokrenjem. Idealna temperatura za spavanje je između 18 i 20 stupnjeva Celzija. Također, pazite na odjeću za spavanje. Uska odjeća može ograničiti cirkulaciju i povećati zadržavanje tekućine. Nosite opuštenu, prozračnu odjeću od prirodnih materijala poput pamuka. Voda je naravno važna za zdravlje, ali vrijeme kada je pijete je ključno. Pijte većinu svoje dnevne količine vode ujutro i poslijepodne. Ovo će osigurati da ste hidrirani, ali da se vaše tijelo može pripremiti za noć. Jedna stvar koju možda niste razmotrili je utjecaj nekih lijekova na mokrenje. Neki lijekovi za krvni tlak, antidepresivi i antihistaminici mogu utjecati na rad mjehura. Ako uzimate bilo kakve lijekove, porazgovarajte s liječnikom o mogućim alternativama ili prilagođavanju vremena uzimanja. Probiotici također mogu igrati ulogu u zdravlju urinarnog sustava. Zdrave bakterije u crijevima pomažu održavati ravnotežu u cijelom tijelu, uključujući urinarni trakt. Jedite jogurt s aktivnim kulturama ili razmislite o probiotičkim dodacima. Želim da znate da promjene neće doći preko noći. Trebat će vašem tijelu vremena da se prilagodi novim navikama i da počne iscjeljivanje. Budite strpljivi sa sobom. Neki ljudi vide poboljšanje za nekoliko dana, drugi trebaju nekoliko tjedana. Ali ako budete ustrajni, rezultati će doći. Važno je također voditi dnevnik svojih navika. Zapisujte što jedete, što pijete i koliko se puta budite noću. Ovo će vam pomoći identificirati obrasce i vidjeti što funkcionira za vas, a što ne. Ne zaboravite na važnost redovite tjelesne aktivnosti. Ne morate trčati maraton, ali redovita šetnja, plivanje ili joga mogu značajno poboljšati cirkulaciju i općenito zdravlje. Vježbanje također pomaže smanjiti stres
koji može pogoršavati probleme s mokrenjem. Ako imate problema s prekomjernom težinom, čak i malo mršavljenje može pomoći. Višak težine stavlja dodatni pritisak na mjehur i može pogoršati simptome. Fokusirajte se na zdravu, uravnoteženu prehranu bogatu voćem, povrćem i nemasnim proteinima. Postoji još jedna biljka koja može biti od velike pomoći, kopriva. Ova biljka se stoljećima koristi za probleme s mokrenjem i prostatom. Možete je konzumirati kao čaj ili dodatak. Kopriva pomaže smanjiti upalu i jača urinarni sustav. Želim spomenuti i važnost redovitih liječničkih pregleda. Iako su prirodna rješenja moćna, važno je da liječnik isključi ozbiljnije uzroke noćnog mokrenja poput dijabetesa, infekcije ili problema sa srcem. Ali ne čekajte liječnički pregled da počnete s prirodnim rješenjima. Možete početi već danas s čajem od bundevinih sjemenki i promjenama u večernjoj rutini. Svaki korak prema boljem zdravlju je vrijedan. Želim završiti ovaj razgovor s porukom nade. Bez obzira koliko dugo se borite s ovim problemom, bez obzira koliko ste frustrirani, postoji rješenje. Vaše tijelo želi biti zdravo. Ono želi da spavate mirno cijelu noć. Samo mu trebate dati prave alate i podršku. Počnite večeras s jednim malim korakom. Napravite čaj od bundevinih sjemenki. Prestanite piti tekućine 2 sata prije spavanja. Napravite toplu kupku. Odaberite jedan savjet iz ovog videa i primijenite ga. Sutra dodajte još jedan. Korak po korak, dan po dan, vaše zdravlje će se poboljšavati. Pamtite, starenje ne znači da morate prihvatiti lošu kvalitetu života. Vi zaslužujete mirne noći, osvježavajući san i energiju za sve što volite raditi. S prirodnim pristupom i malo strpljenja možete vratiti kontrolu nad svojim snom i svojim životom. Ako vam je ovaj video pomogao, molim vas, podijelite ga s prijateljima koji možda prolaze kroz isto. Zajedno možemo pomoći jedni drugima da živimo zdravije, sretnije živote. I ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal za više vrijednih savjeta o zdravlju. Za sve one koji žele dublje ući u prirodne načine poboljšanja zdravlja, moj besplatan program 8 dana do boljeg zdravlja čeka vas. U tom programu dijelim sve svoje najbolje strategije za obnavljanje vitalnosti i energije prirodnim putem. Ovo je moj dar vama jer vjerujem da svatko zaslužuje živjeti svoj najbolji život bez obzira na godine. Program je potpuno besplatan i možete ga pronaći na prvom linku u opisu ovog videa. Vaše zdravlje je vaše najveće bogatstvo, a ja sam tu da vam pomognem da ga sačuvate i poboljšate.